Dobro jutro svima. Gdje god da se nalazite u ovom trenutku u vremenu. Evo, opet se jedan video poželio stvoriti u autu. Pa ću dozvoliti da se i stvori. I danas bih željela reći nekoliko riječi o usporavanju. Nedavno sam imala jednu coaching sesiju s jednom prekrasnom ženom koja je sada u svojim ranim 40-ima i došla u fazu u životu kada više ne može ispunjavati sve svoje uloge. Jer je ona savršena majka, jako uspješna na svome poslu, jako dobra prijateljica, jako društvena žena. Isto je tako osoba koja voli uživati u životu. Jednostavno je prepoznala da je previše svega. I iako coaching nije savjetovanje, pitala je ona mene što bih ja napravila na njenom mjestu. I prvo što mi je došlo sam rekla, molim te, uspori. Uspori kako pričaš. Uzmi si vremena za pojesti obrok u miru, nemoj jesti u letu. Uspori kako radiš i u čemu god da jesi, jednostavno ubaci u 1 do 2 brzine manje. Jer mi zapravo kolektivno živimo u svijetu u kojem se ne cijeni sporost, u kojem se ne cijeni usporavanje. Živimo u svijetu koji nas stalno, kroz tehnologiju, kroz poruke koje dobivamo, kroz more informacija, kroz pritisak na ogromnu produktivnost ubrzava. A zapravo, kada smo najviše ubrzani, trebamo stati i usporiti. Jer ništa se neće dogoditi kada usporimo. Samo smo krivo naučeni. Ništa se neće dogoditi kada se posvetimo onom što činimo u trenutku. Ništa se neće dogoditi kada si dozvolimo sporost. Jer sporost će isto tako omogućiti da ne bježimo od sebe. Jer kad smo u brzini, ne može nam izaći na površinu ono što trebamo integrirati, otpustiti i iscijeliti. Kada usporimo, onda to sve izlazi na svjetlo dana. A pričali smo već o tome da je to jedini način i da je to jedini put. Da tek kada izađe na svjetlo dana, kada ugleda svjetlost neka naša trauma, to je jedini put u njezino iscijeljenje. I zato nemojmo trčati sve brže, nego svjesno usporimo. Nemojmo trčeći bježati od sebe, već se sporošću vratimo sebi. Sporost je ta koja će polako vratiti užitak, radost i lakoću u naš život. Pa evo, neka ovaj video bude u ime usporavanja,
u ime protoka, u ime prisutnosti, u svemu što jest. Ja ću vas sporo ljubiti, grliti i voljeti gdje god da jeste.